Hvala vam puno. Tražim stanku kako bi prije nego što ova sjednica počne jasno rekla o čemu se radi. Navodno smo se našli na tematskoj sjednici kako bismo raspravljali o porastu broja nasilne djece i mladih. No već u samoj najavi ovoga skupa koju možemo proslijediti novinarima nalazi se na stranicama Hrvatskog sabora, barata se lažnim i izmišljenim brojkama i barata se, dragi kolege, nepostojećim dijagnozama. Ne postoji nešto kao što je poremećaj spolne orijentacije u 2023. godini. Dakle, očito se nismo našli kako bismo iz stručnog aspekta razgovarali o temi transrodnosti kod djece i mladih, nego kako bi neuspješni i propali političari homofobnih, transfobnih i šovinističkih stavova koji su ih i gurnuli na političku marginu, pokušali preko ove teme vratiti se u politički mainstream. Navodni stručnjaci, koji bi ovdje trebali danas najviše govoriti, otvoriti ovaj skup, nisu se 5 minuta u životu bavili transrodnom populacijom, niti odrasli, a kamoli djeca. I suludo je i na sramotu organizatora ove tematske sjednice da je Sabor pozornica na kojoj će se promovirati neznanstvene i potpuno lažne teze u svrhu političke promocije pojedinaca radikalnih stavova, a na štetu struke i što je još važnije, na štetu transrodnih osoba i transrodne djece. Mi u tome nećemo sudjelovati i nećemo dati legitimitet kvazi stručnjacima poput gospođe Markić ili gospodina Vukušića koji nisu nimalo stručni za ovu tematiku. Ovo je zaista sramotno. Hvala lijepa, tražim stanku u ime kluba zastupnika SDP-a, članica sam oba odbora. Prije nekoliko tjedana, odnosno mjeseci, kada smo razgovarali o tematskoj sjednici, između ostalog i ovog naslova, nadali smo se da ćemo razgovarati na stručnim temeljima, na znanstvenim temeljima i da će uvodničari biti ljudi koji su struka, koji se bave ovim problemom i koji su, između ostaloga, na službenoj listi Ministarstva zdravstva, dakle stručnjaci koji imaju iskustva u radu s transseksualnim osobama. Smatramo da uvodničari moraju biti upravo ti ljudi, a ne ljudi koji se bave promicanjem svojih nekakvih ideoloških stavova koji nemaju veze sa ovom strukom i sa onim što je Ministarstvo zdravstva donijelo, između ostaloga i pravilnik o načinu prikupljanja medicinske dokumentacije. O tome treba razgovarati u startu i u završetku ove sjednice, a ne gurati nekakve svoje ideologije, brojiti krvna zrnca našim građanima i našoj djeci. I upravo iz tog razloga mi kao klub zastupnika SDP-a u ovome nećemo sudjelovati. Hvala.